Dobro večer, poštovani gledatelji. Hrvatski sabor cijeli dan pa i još uvijek u ovim trenucima raspravlja o proračunu za 2020. godinu. Predsjednik vlade Andrej Plenković i ministar financija Zdravko Marić poručili su da će proračun omogućiti daljnji razvoj, porezna rasterećenja i rast standarda. Slijedila je nakon toga i burna saborska rasprava, uvrede, optužbe pa izbacivanje iz sabornice. Koliko novca u idućoj godini država planira prikupiti i potrošiti, tko su dobitnici, a tko proračunski gubitnici? O tome govorimo u večerašnjoj emisiji. Naši su gosti Grozdana Perić, saborska zastupnica HDZ-a i predsjednica saborskog odbora za financije i državni proračun. Dobro večer. Dobro večer. Ivo Jelušić, član predsjedništva SDP-a. Dobro večer. Dobro večer. Božica Makar, saborska zastupnica HNS-a. Dobro večer. Dobro večer. I Nikola Grmoja, saborski zastupnik i politički tajnik Mosta nezavisnih lista. Dobro večer. Dobro večer. A Margareta Jozinović pripremila je uvodni prilog. Buran saborski dan, predstavljen je proračun za iduću godinu. Za premijera Plenkovića on je odraz mandata njegove vlade. Prvi put planira se suficit proračuna opće države, kojim se do 2022. namjerava smanjiti javni dug u BDP-u na 61,6%. Takvim se proračunskim projekcijama zadržava pozitivan trend stabilnosti i održivosti javnih financija. Takve projekcije pokazuju da kvalitetno planiramo, te da su ambicije zacrtane programom vlade održive u razvojnom smislu kao i u pogledu društvene solidarnosti. Dok se u ugostiteljstvu PDV smanjuje s 25 na 13%, opća stopa ipak ostaje na 25%, sve kako bi se osigurale veće plaće. Podsjećam da ćemo na ovaj način povećanjem osnovice ukupno povećati plaću temeljnog kolektivnog ugovora za više od 18%. Više od 18% u mandatu jedne vlade. Ujedno podsjećam da je prosječna plaća porasla za 846 kuna, to je za 15%. To vam je 3,5 puta više nego u mandatu triju prethodnih vlada. Od iduće godine očekuje se i 100%-na realizacija povlačenja europskog novca koji će biti usmjeren na infrastrukturne projekte i jačanje razvojnog potencijala zemlje. Na godišnjoj razini planirano po svim ministarstvima ukupno gledajući u iznosu od 18,1 milijarda kuna. Podsjećam da smo u mandat krenuli u listopadu 2016. godine, tada je ugovorenost bila na 9%. Do kraja ove godine bit će preko 85%, u idućoj godini bit će 100%. Kako bi mladi ostali u zemlji, jedna od mjera je porezno rasterećenje njihovih plaća. Do 25. godine 100%, a do 30. 50%. Važno je naglasiti da će mladi imati koristi od ove mjere, da je ona promišljeno pripremana i da je dio naših sveukupnih napora kojima će se rad mladih nagraditi i poticati njihov ostanak u Hrvatskoj. Ukupni prihodi proračuna iznose više od 145 milijardi, a rashodi više od 147 milijardi kuna. Prema ovom prijedlogu proračuna evidentno je da potrebe za financiranjem državnog proračuna su svedene na minimum. Dapače, s druge pak strane kompletna potreba za zaduženjem, odnosno izdavanje određenih instrumenata dužničkih je za refinanciranje obveza koje će dospijevati tijekom 2020. godine. Ovaj proračun osigurava daljnje smanjenje poreza i pad javnog duga, a istodobno povećanje plaća i naknada. Ova rečenica najbolje opisuje kakav prijedlog smo dostavili pred Hrvatski sabor. S izrečenim se ne slaže oporba. Atmosfera u sabornici bila je uzavrela. Budite hrabri, podignite ozbiljno mjesečne prihode, uvedite fiksne i veće novčane naknade za djecu. Time ćete omogućiti da će prosječni obiteljski budžet narast za 2 do 3 tisuće kuna, a nećemo biti uz bok Sirijcima po broju useljenih u Njemačku. Mi znamo da je rat poharao Siriju. Tko je poharao Hrvatsku? Vi ste imali priliku raditi u vladi, odabrali ste ne raditi u vladi zbog nelojalne politike, politike nekakvoga lijevka Kavanskoga koji nije donio ništa dobro hrvatskoj politici. Izlizali ste se, ljudi su vas pročitali,
i nemate više potporu. Potporu vladajući nisu dobili ni u Saboru. Kritike su se samo nizale. Javni dug ste povećali kad ste krenuli sa 284 danas na 300 milijardi kuna. Vanjski dug sa 42 na 43,5 milijarde eura. Nemojte nas više obmanjivati. Javni dug je smanjen za 2 milijarde kuna. Kolega Lovrinović. Pa dobro, što je vama danas? Pa ja bih vas zaista molio da se pristojno, pa kako možemo raditi? Evo. Pa neću ja vas izbacivati, ali kako možemo normalno raditi ako se ovako nepristojno ponašate? Pa vi ste sveučilišni profesor. Moj govor ste nazvali urlanjem, ja tražim pristojno da se ispričate. Iako je pokušao odgovoriti, ministar Marić opet je prekinut. Kolega Maras, trenutno govori ministar financija. Vi dođete ovdje i vičete. On sad ne može govoriti. Ja vas molim da sjednete na svoje mjesto. Kolega Maras, izvolite sjednite na svoje mjesto. Hajde. Neće vas niko nositi van. Preteški ste, pa se neću ljudima sad raditi muku. Jako ste smiješni, baš ste smiješni. Kolega Maras, sad vam izričem opomenu i za drugi da ne možete govoriti niti danas niti sutra. Izvolite se maknuti. Sada molim stražu stanku i molim da straža udalji kolegu Marasa iz sabornice. Ovaj tjedan možda neće moći govoriti, ali mišljenje može izraziti idući tjedan kada je proračun na glasovanju u Saboru. Na našoj stranici na Facebooku HRT Otvoreno večeras vas pitamo jeste li zadovoljni raspodjelom proračunskog novca. Kao i uvijek, neke od komentara pročitat ćemo pri kraju emisije. Gospođo Perić, što pokazuje ovaj proračun posljednji u mandatu ove vlade? Ovaj proračun pokazuje da je u prvom redu razvojan, da je socijalno osjetljiv, da se vodi računa kako o građanima, tako i o privredi, da se vodi računa o umirovljenicima, o svim potrebitim u socijalnoj skrbi. Isto tako da se vodi računa i o demografiji i o mladima i sve ono što je potrebno za funkcioniranje kvalitetno države. Gospodine Jelšiću, vama u SDP-u kako se čini? Pa lijepo bi bilo da je to tako kao što govori gospođa Perić, kao što govori i ministar financija i premijer. Nažalost, to nije tako. Evo, večeras smo čuli, premijer govori o razvoju i rastu. Ja ću reći da, nažalost, to mene ne rade. Ja bih volio da imamo, zaista, da se razvijamo dobro i da imamo dobar rast, ali mi u stvari zaostajemo. Ne želim da Hrvatsku poradimo sa Francuskom, Njemačkom i ostalim razvijenim zemljama Zapadne Europe, ali ajdemo se porediti sa onima s kojima se trebamo usporediti. A to su sve bivše tranzicijske zemlje, dakle od Baltičke zemalja, Poljske, Češke, Slovačke, Mađarske, Slovenije, s njima se trebamo porediti. Izuzev Slovenije, sve su daleko bile nekad iza nas, u svim pogledima, dakle i gospodarskim i standarda i tako dalje. Prošle godine, dakle, te su zemlje imale stope rasta BDP-a sve iznad 3%. Dakle, Slovenija 3,3, Mađarska 3,4, Poljska 3,7, Slovačka 4,1, dakle, sve preko 3%. Mi smo imali, nažalost, 2,6. Ponavljam, 2,6. Dakle, sa takvom stopom rasta i kao što će biti i ove godine, kao što se planira i sljedećih godina, mi ćemo za ovim zemljama zaostajati, a ne da ćemo istustići ili da ćemo se izjednačiti. Dakle, nećemo stići nikada Francusku, Njemačku i ostale. Ali hajmo se približiti Mađarskoj, Slovačkoj, Češkoj. Ali mi i dalje zaostajemo i razlika između nas i njih je još veća. Dapače, sljedeće godine, dakle, 2020. projekcija je vlada da ćemo imati rast 2,5%, 2021. 2,4%, 2022. 2,4%. Dakle, imamo pad. Ove godine planira se 2,8, pa 2,5, pa 2,4. Dakle, pad imamo, dok će drugi imati veće stope rasta. Dakle, mi ćemo, nažalost, i dalje zaostati. I to je ono što me ne čini sretnim. Dakle, ovo nije prigovor nekoga iz opozicije ko čangrizavo ne prigovara nešto vladi, nego realna činjenica s kojom treba reći Hrvatskoj javnosti, treba upoznati. Dakle, nemojmo ljude zavaravati da nam je dobro. Dobro je da imamo stope rasta, ali te stope rasta su nedovoljne da bi sustigli zemlje koje su nekada bile daleko iza nas. Gospođo Perić, oko BDP-a. Pa,
U prvom polugodištu ove godine je rast bio 3,1. Sada je on projiciran bio 2,8, međutim, evo, najnovije statistike Eurostata govore o tome da će to biti 2,9%. Prema tome, čak bolje od naših vlastitih prognoza. Dakle, sve ovo što je projicirano za sljedeće godine je vrlo konzervativno, ali držimo da se i to može promijeniti i poboljšati i na ovaj način zapravo ne želimo živjeti u oblacima nego u realnosti koja je, a da se teži većim stopama u svakom slučaju, prvenstveno povlačenjem iz sredstava EU fondova, a i oslanjanjem zapravo na vlastitu privredu. Gospođo Makar, za vas u HNS-u, koje su to dobre strane proračuna? Pa ako pogledamo koje su to dobre strane proračuna, svakako je dobro da rastu mirovine, da rastu plaće, jer znamo kakva je situacija, da su mirovine male, da su plaće male. Međutim, osvrnula bi se na onaj dio koji vode naši ministri, a to je prije svega Ministarstvo građevinarstva i prostornog uređenja, graditeljstva i prostornog uređenja, gdje su stvarno određena povećanja. Prije svega imamo znatno povećanje od 212% u dijelu gdje se radi o informatizaciji sustava i ulaganju u poboljšanje kod izdavanja građevinskih dozvola, jer to stvarno trebamo napraviti da bude transparentnije, da bude brže, da bude jeftinije, da izbjegnemo šaltere, biljege, pečate i da konačno stanemo uz bok Europi. Tu se radi o znatnim europskim sredstvima, 85% iz EU fondova. Značajno još tu imamo povećanje i kod dijela stambenih kredita, odnosno iz APN-a. Imamo i dio za energetsku obnovu zgrada. Do sad je obnovljeno 1300 zgrada, što bolnica, što vrtića, što škola. I tu je veoma značajno, ne samo zbog toga što su energetski obnovljeni, jer je to ušteda. Ušteda od 60% na plaćanju energenata. Još jedan sektor je obrazovanje koji drži HNS. Što će biti s plaćama za učitelje, primjerice? Pa evo, HNS-u je obrazovanje stvarno bitno. I to smo pokazali, jer kad smo išli u obrazovnu reformu, rekli smo uz ovaj dio škola za život i sve reforme koje se rade u tom dijelu, važne su nam i plaće učitelja. I to je u sklopu te reforme. Što će biti s plaćama na kraju? Pa, pregovori i dalje traju, štrajk se nastavlja. Pregovori i dalje traju i velika je stvar što su pregovori počeli. Pregovori su trebali započeti daleko prije. Inače, ministrica Divjak je započela razgovore još u 3. mjesecu u sklopu obrazovne reforme da idu i plaće učiteljima. Ono što je u ovom momentu dogovoreno s našim koalicijskim partnerima i za što smo se izborili, to je da učitelji imaju plaće, da će se povećati 8%, ali što je daleko važnije, premijer je dao garanciju da se ide u korekciju koeficijenata. I mi stvarno vjerujemo premijeru da će to biti i da će učitelji dobiti na značaju, odnosno oni su ti koji nose obrazovnu reformu i stvarno zavređuju poštovanje. Gospodine Grmoja, zastupnici Mosta bili su najaktivniji, najžešći kritičari proračuna danas u raspravi, najviše pitanja. Ima li nešto što vam se sviđa u proračunu? Što možete pohvaliti? Pa uvijek ima stavki koje se mogu pohvaliti, ali mora se gledati nešto u paketu. Znači, gledamo cjelokupan proračun koji je 30 milijardi kuna veći nego prošlogodišnji. 5 milijardi kuna nameta poreza će se više uzeti hrvatskim građanima i sve bi bilo dobro da premijer Plenković kaže da oni vrše redistribuciju, da je ta redistribucija pravedna, ali ona nije takva. Oni koji su podobni dobivaju novac. Vidimo da je veliki novac potrošen na ovu političku trgovinu s Milanom Bandićem. Naime, vlada je promašila, rekla je gospođa Perić, da vlada dobro planira. Dosta konzervativno, vlada je promašila broj korisnika dječjeg doplatka, gotovo za 150.000, tu se stvorilo nekakvih 250 milijuna kuna viška. I zašto je to utrošeno? Ne da se proširi krug korisnika dječjeg doplatka, da se uloži u demografske mjere, nego je, ne znam, uloženo u kupnju APIS-a. Ja ne znam što će
državi APIS, tako da ja nikako ne mogu shvatiti kakva je politika koju provodi ova vlada. Isto tako, ove kritike koje su se čule od strane saborskih zastupnika, ne smanjuje se javni dug. Jedina vlada koja je smanjivala javni dug, to je bila vlada nezavisnog premijera Tihomira Oreškovića, kojeg je HDZ rušio. To je bila vlada u kojoj je participirao i MOST i potpredsjednik Petrov. Mi smo zagovarali takvu odgovornu politiku, a ova vlada samo smanjuje udio u BDP-u. Nama su vanjske okolnosti, udio duga u BDP-u. Koji još problem imamo i što smo danas istakli? Evo, gospodin Petrov je to rekao. 5% našeg BDP-a dolazi od doznaka koje naši ljudi koji su napustili Hrvatsku, a izašli su danas strahoviti podaci da u Njemačku, znači mi se borimo za drugo mjesto sa Sirijom koja je pogođena ratom. Prva je Rumunjska, znači po broju ljudi koji su iselili u Njemačku, druga je Sirija, a treća Hrvatska. To su užasni podaci. 5% našeg BDP, ja bih mogao reći da ova vlada provodi politiku da ljude iseljava kako bi smanjila nezaposlenost, a s druge strane kako bi od doznaka povećala malo BDP. To je jedna neodgovorna politika. Mi imamo i konkretna rješenja, znači kako povećati plaće. Mm-hmm. Gospodin Petrov je o tome govorio. Znači mi imamo sada porezne olakšice na dječje doplatke. 800.000 hrvatskih građana znači ne može ostvariti te porezne olakšice na dijete zato jer jednostavno ima preniske plaće. Ne mogu uopće znači, ostvariti te porezne olakšice. Mi tražimo fiksni dječji doplatak čime bi svim jednom dobrom dijelu hrvatskih obitelji koji imaju djecu, rasle plaće. I to su konkretne mjere, ali oni jednostavno previše novca troše na političku trgovinu. I dopustit ćete mi samo još jedan komentar. Ja sam cijeli dan bio u Saboru. Rasprava, kako ste vi prikazali u prilogu, uopće nije bila takva. Ispalo je da su, ne znam, zastupnici oporbe stvarali probleme, samo trenutak. Premijer je od samog jutra, zbog unutarstranačkih problema u HDZ-u, došao jako nervozan, počeo je prvi s uvredama, i nitko od zastupnika znači nije pribjegao tome, da pače meni moji zastupnici iz kluba prigovaraju zašto na te uvrede nismo oštrije reagirali, a ja sam upravo želio svjestan da mediji... potencirali. Ne, ja nisam potencirao. Ako se sjećate mog pitanja premijeru Plenkoviću, ono je bilo konkretno i rekao sam da razumijem njegove probleme, da ga ne želim dodatno uznemiravati. Postavio sam jako konkretno pitanje. Tako da u tom smislu nije baš bilo ovako kako je prikazano, ali dobro, mi smo iz oporbe na to navikli. Dobro, je li bio premijer nervozan, kao što kaže gospodin Grmoja? Pa ja ne držim da je bio nervozan, dapače on je iznosio činjenice i stanje i predstavio proračun na način kako treba. Mislim da je sve bitno izrekao, to što normalna oporba traži načina na koji način bi ga izbacila iz takta, to je sasvim legitimno. Međutim, mislim da je ovo bio prevažan dokument i da je puno ozbiljnije svemu tome trebalo pristupiti i na kraju dati te konstruktivne prijedloge ukoliko ih imaju ili kroz amandmane ili kroz raspravu, a nikako svoditi to na nekakve animozitete druge vrste. Ma ne, uopće znači ne stoji ovo što je rečeno, nikakvih animoziteta nije bilo. Ako ste vidjeli, premijer Plenković se osobno obraća gospodinu Petrovu, spominje to jesmo li mi bili lojalni ili nelojalan partner. Zapravo je dao najbolju moguću pohvalu MOST-u, jer ovoj poplavi žetončića ponašanja HNS-a biti lojalan jednoj neodgovornoj politici koja uništava ovu zemlju, bila bi izdaja građana ove zemlje. Ja sam lojalan jedino... Ja sam lojalan jedino hrvatskom narodu. Možete dati na ovaj proračun preko 100 amandmana. Cijelo vrijeme vam upućujemo konkretne prijedloge, ali nažalost znate što se događa. Svakog petka mi iz oporbe podržimo najmanje 10 zakonskih prijedloga vladajuće koalicije, ali niti jedan oporbeni zakonski prijedlog, niti jedan amandman nažalost ne može proći, ali evo, kao što sam rekao, navikli smo na takav odnos. Kratko, možete replicirati, pa onda idemo na SDP. Pa da, moram replicirati. Dakle, ne vidim razloga zašto nešto što je dobro se ne bi prihvatilo. Nije.
ali isto tako ne možete reći da se vodi neodgovorna politika. Proračun koji je evo treću godinu za redom će biti pozitivan, koji ima stope rasta koje prije toga su bile 6 godina i 7 godina u recesiji. Osim toga, kad pogledate da udio javnog duga isto tako konstantno pada, da se i apsolutno, dakle nominalno smanjuje evo oko 2 milijarde javni dug, prema tome ne može se reći da je ova vlada i ova politika neodgovorna, a da pače puno onih kostura iz ormara koje su zatekli su morali rješavati i rješavati i to u znatnim iznosima preko 4,5 milijarde na primjer brodogradilište. Gospodine Jelušiću, čuli smo Most će imati 100 amandmana, koliko će imati SDP? To uopće nije bitno koliko će imati amandmana, bitno da li će da li će i jedan amandman od oporbe biti prihvaćen. Znamo da, da do sada upravo... Skoliko ćete pokušati? Znamo da do sada to je samo više da bi se oduzelo vrijeme vladajućem nego da bi se nešto promijelo, da bi se pokazale nakane. Dakle, ali poante, dozvolite samo da kažem rečenicu prije na ovo što se malo prije razgovaralo i nadam se da nećemo više o tome. Dakle, kakva atmosfera bila. To je ono što meni smeta, odmah da kažem, jer kad vi nemate ozbiljne rezultate, argumente, onda krenete napadački kao što je premijer jutros krenuo, kako bi ovdje u ovim emisijama, na dnevnici i tako dalje, došlo to u prvi plan, a ne stvarni rezultati. Pri tome ja večeras ne želim na tu temu uopće govoriti, ajmo stvarno govoriti gdje smo, jer puno toga je rečeno danas, a inače, što zaista ne stoji. Ja mislim da prije svega mi ovdje, ja barem to želim, a i vi kao Hrvatska televizija, javna televizija, bi morali otvoriti prostor da se govori, da ljudima otvorimo istinu, da kažemo, pa neka ljudi ocjenjuju to. Dakle, rekao sam oko rasta. Nažalost, naše stope rasta, te od 2,5%, 2,4%, 2,6% su takve da su manji od svih ostalih u našem okruženju i to je ono što mene ne zadovoljava. To premijer treba riješiti. On se poredi sa drugima, on kaže kako ima dobar ugled u Europi. Slaže se, meni drago da naš premijer doma ima dobar ugled. To je za državu dobro. Ali daj onda imaj, daj se ugledaj na ostale te premijere pa imaj rast koliko i oni imaju. A ne manji. Ili evo, javni dug, evo i gospođa Peri sad rekla, pazite. Kolega Grmoja je rekao, znate, govori se kako se javni dug, kako se dug smanjuje. Međutim, ja ću točne brojke reći, pa neka građani zaključili se. Dakle, 2016. godine, kada je ova vlada preuzela kormilo, dug je bio 284 milijarde 323 milijuna. Ove 2019. godine je 284 milijarde 712 milijuna. Je li to manje ili više? Koliko ja znam, to je više za 400 milijuna. Sljedeće godine se isto planira 284, dakle ne smanjuje. Javni dug se dakle u apsolutnom iznosu ne smanjuje. Smanjuje se u relativnom udjelu u BDP-u jer se BDP povećava. Ali nemojmo onda govoriti da se javni dug smanjuje. Pri tome, imajmo u vidu činjenicu tu da samo zbog nečeg što ova vlada ništa nije to nije zaslugom, ali imamo svake godine 3 milijarde kuna manje se daje za kamate koje na državne zajmove, obveznice i tako dalje, koje se nekad davalo. Pa da je barem za taj dio, za te 3 milijarde da se godišnje smanje dug, rekli bi evo, zbog toga što ne mora se plaćati više za kamate, jer su danas kamate na povijesno niskoj razini. Preto nije to zasluga vlade što mi imamo sad, što plaća manje za kamate prije, nego naprosto je takva situacija na tržištu kapitala. Uh-huh. I to su činjenice. Projekcije pokazuju smanjenje javnog duga. Da, projekcija je upravo ovo što sam rekla. Za 2 milijarde bi trebalo se pokazati sada u konačnom izvršenju. Dakle, to je činjenica i to je ono što je projicirano iz Ministarstva financija, ali isto tako i Državnog zavoda za statistiku i HNB-a. Uh-huh. Gospođo Makar, danas ste posebno naglašavali i situaciju, ohrabruju podaci o izvozu roba i usluga gdje se planira povećanje za 2,6%. Da. Govorila sam i osvrnula sam se na to kad sam govorila o strukturi BDP-a. On stvarno stagnira. Međutim, važna je i struktura unutar. Važno je da nam raste izvoz, a da nam se smanji uvoz. Jer kod nas je problem što imamo sad povećanje BDP-a u prijašnjim godinama s osnove osobne potrošnje, državne potrošnje, a ovo što se sad planira je zapravo zaokret i daleko kvalitetnije što bi se trebalo odraziti u BDP-u, a samim tim i investicija
u naše gospodarstvo, jer moramo se dotaći naše gospodarstva, naših poduzetnika. Mm-hmm. Činjenica je da i ovim mjerama porezne politike o kojima ćemo raspravljati idući tjedan, imamo smanjenje poreza na dobit na 12%, odnosno proširujemo krug i 93% malih poduzetnika plaćat će porez na dobit po stopi od 12%. Međutim, problem su oni, radno intenzivna industrija na sjeveru iz kojeg dolazim, kojima nije problem taj porez na dobit i da će njima to toliko doprinijeti, nego njima je zapravo daleko veći problem isplata plaća. I moramo tu naći modele. Moramo vidjeti te parafiskalne namete koje treba stvarno smanjiti. Sad kad smo imali pokušaj nekih smanjenja, samo se radilo o određenim strukovnim komorama gdje bi članstvo trebalo biti dobrovoljno, a ne više obavezno, pa su se digli svi na noge. A zapravo trebamo ozbiljno razmisliti o rasterećenju naših poduzetnika, jer zapravo oni pune sve, prije njima plaće, a onda će moći imati i ostalo. Gospodin Grmoja, pa onda gospodin Grmoja. Samo, ma želio sam upravo reći to i osvrnuti se na to. Znači, upravo sam, kad sam imao uvodnu riječ, rekao da će 5 milijardi kuna više nameta uzeti vlada, znači, od hrvatskih poduzetnika, hrvatskih građana. I to je problem. Znači, mi nemamo reformu javne uprave. Ova vlada je to obećala. Most je ostavio u Ministarstvu uprave akcijski plan reforme javne uprave. Da se zna, i to su upravo ovi koeficijenti koji su sada prijepor, da se zna što svaki čovjek u javnoj upravi radi, koliko radi, treba li ga nagraditi, treba li ga kazniti. I što mi imamo, kakav mi imamo sada sustav? Vi kažete, velika je stvar da je premijer počeo razgovarati sa profesorima, učiteljima i nastavnicima. Pa sramota je da se čekalo 18 dana štrajka da ih se primi i da se s njima razgovara. Pa to je sramota i to je vaša odgovornost. Znači, u veljači mjesecu ove godine je premijer povećao koeficijente u Ministarstvu vanjskih i europskih poslova. Ja postavljam pitanje da je on profesor, vrlo vjerojatno bi bila drugačija situacija. To je zato što nema sustava. Mi nemamo sustav koeficijenata, složenosti poslova. To nije uređeno. I to ova vlada ne želi urediti. Što čini premijer i vi mu nakon toga vi ostajete u vladi, diže osnovicu svima. Ponovno isto svima. To je pogrešna politika. Znači, to je pogrešna politika. Nama treba reforma javne uprave, nama treba ukidanje nepotrebnih agencija, nama treba smanjenje broja općina i gradova, nama treba, i to, Most je na toj liniji, ukidanje županija. Jer jednostavno, ovako mala država ne treba tri razine vlasti. Mi imamo situaciju sada da neki lokalni čelnik ne može dobiti određene novce ako nije iste stranke kao župan. To je potpuno nepotrebno. Te stvari treba mijenjati, zato se MOST zalaže. Ja želim večeras ovdje u Otvorenom, ne kao profesor, biti samo glas profesora. Ja želim biti glas onog privatnog sektora. Oni ljudi koji privređuju, koji stvaraju dodanu vrijednost. A o njima nitko ne vodi računa, nameti se stalno povećavaju i to što vi govorite da ova vlada olakšava, to je sve vrlo malo. Može se. Ne, to nije politikanski. Ja iznosim točno što bih ja napravio. Da sam ja premijer, što bih ja napravio? Ja bih radio ovo što sam sada govorio i to nije politikanstvo. Politikanstvo bi bilo da ja kritiziram, a da ne nudim rješenja i ne govorim što bi trebalo napraviti. Ja govorim što bi trebalo napraviti, ali nažalost ova vlada, to je ekipa, ja sam je nazvao ekipa za stabilnost. Pupovac, Vrdoljak, Plenković, Bandić. Dobro. Znači, ta vlada počiva na trgovini. Jednostavno, ova vlada previše košta Hrvatske. Ajmo na kratke replike, gospođa Makar pa gospođa Perić. Da, jednostavno moramo govoriti s obzirom da ima... O istoj temi. Malo smo skrenuli sa proračuna na obrazovanje. Ima čak dosta stvari s kojima bi se ja složila, o kojima je govorio kolega Grmoja. Opa. Međutim, radi se o konkretnim stvarima. Što je to gospodarstvo, što je to rasterećenje, što su to koeficijenti, što je to vrednovanje, što je to javna uprava. To je, ja mislim da oko toga postoji konsenzus da to treba riješiti. Ali niko se nije uhvatio u koštac do sad s toga. Ono što me zasmetalo i što me stalno smeta je prozivanje HNS-a. HNS, njemu je obrazovna reforma jako, jako važna i to smo dokazali. Dokazali smo da su nam u sklopu te reforme školstva važni i učitelji. I upravo je to razlog zbog čega sad učitelji u ovom momentu imaju ponudu, odnosno odluku za 8% veću plaću i garanciju premijera da se dogovara o koeficijentima.
da je trebalo to ranije, HNS je htio i ranije. I zbog toga je bilo da li ćemo podržati proračun ili ne. Ali uspjeli smo se izboriti za ovo što sad imamo i obećanje premijera. I učitelji će sigurno biti plaćeni za ovaj štrajk i koji su odradili. Neće biti nikakve daljnje zabrane da se im naredi da više ne mogu štrajkati. To su danas bili sindikati naši kažu mi ćemo štrajkati do Božića, ali ne znamo kojeg. Da. To su bili uvjeti da se sjedne za stol i počne dogovarati. Ali ništa od onoga što su tražili nije ostvareno. Ja moram reagirati. Dakle, a nama je cilj da i školstvo, dakle i učitelji, i zdravstvo, i javna uprava, i poduzetnici, ali i građani. Dakle, naša odgovornost je da cjelovito se sagleda i lokalna samouprava i državna uprava. Dakle, to je ona odgovornost koja nosi vladajuća stranka, a to je HDZ. 9,3 milijardi ukupno je oslobođenje građana i poduzetnika, a to je po svim parametrima onima što je u 4 kruga porezne reforme se napravilo. Mm-hmm. To se ne može osporiti. To su mjerljivi, egzaktni podaci koje se može provjeriti. Dakle, svaki pomak PDV-a, poreza na dobit, trošarina, doprinosa i tako dalje, to je sve mjerljivo i sve se može vidjeti. Prema tome, naša odgovornost je itekako velika, a sve ono što se nije desetljećima uzimalo u ruke da bi se popravilo, zapravo je sada došlo na naplatu. Gospodine Jelušiću, što ste htjeli reći? Što sam htio reći? Htio sam reći kada je gospođa Makar još prvi put govorila, ali ovoga, ne idemo po redu prijavljivanja, ali to vama na dušu. Dakle, idemo s teme na temu, pa zato da, ali, okay, ali da apsoliramo jednu. Dakle, kad se govori o nekim stvarima, govori se poluistine ili poluinformacije. I vi ste i gospođa rekla, raste izvoz. Točno. I projekcije su da će rast izvoz negdje stopama 2 do 3% u naredne 2-3 godine. Svaka, da ne jedne sad po godinu. Ali, uvijek ima ono ali. A neka ljudi to znaju. Ali se planira i rast uvoza po stopama ne od 2 do 3%, nego od 5 do 6%. Pa to se anulira. Pa tako taj rezultanta uvoza i izvoza našem BDP-u ne doprinosi u pozitivnom smislu, nego ga ruši. E, zašto mi nemamo izvoz veći nego uvoz? Zato što nam nemamo industrije. Niko na zadnje vrijeme HTV-u nije napravio nijednu emisiju o industrijskoj proizvodnji u Hrvatskoj. Kad je SDP-ova vlada bila, imali smo stalno rast iz mjeseca u mjesec industrijske proizvodnje. Jedan mjesec smo imali pad u 8 mjeseca, ljeto. Odmah je bila emisija ovdje na temu pada industrijske proizvodnje. Ma zašto sad nema emisije na pad industrijske proizvodnje kad imamo kontinuirano pad? I sa takvim padom ne možeš imati izvoz. Dakle, o čemu se tu radi? Mi smo donijeli strategiju industrijskog razvoja 2015, ako se ne vara, gdje smo rekli da ćemo povećati udio industrije u BDP-u sa 16 na 20%. Uh-huh. On pada. Hajmo o tome govoriti. Dakle, ja govorim o činjenicama koje stoje. Ljudi moji, ja samo govorim o tome. Da nemojmo se zavaravati da nam je dobro, jer zaostajemo. I ako budemo govorili da je dobro, zaostajat ćemo još više. Ako je nekome dobro da budemo zaostali, možda. Ali nama nije dobro da budemo zaostali. Mi da smo imali stope rasta, kao jedna, šta ja znam, Estonija, na primjer. Danas bi plaća u Hrvatskoj, prosječna plaća bila 13.000 kuna. Prosječna mirovina 7.000 kuna. Ljudi moji, 7.000 kuna prosječna mirovina i plaća 13. A sada je prosječna mirovina 2.000 i nešto, plaća manje od 6.000. Ja o tome govorim. Ajmo se približiti ovima. Ajmo ne govoriti da je nam je dobro kad nije dobro. Nažalost, podaci ne govore da je dobro. Oko profesora i tako dalje. Pa ljudi moji, znate o čemu se cijela poanta? Zbog ega, zbog odnosa u koaliciji, da je netko, da je HDZ-ov ministar dogovorio povećanje koeficijenata, to bi prošlo, jer para za to ima. Me premijer je dao puno više novaca nego što prosvjetari traži, ali ne da prosvjetarima, jer to traži HNS-ov ministar na njihovoj strani. Ljudi moji, zbog odnosa u koaliciji trpi danas učenici, roditelji, škole i tako dalje. Pa jel nam to treba?
Pa to je, znači, ljudi često kad prigovaraju, ne znam, kažu, evo, štrajkaju profesori, učitelji, nastavnici, nemamo gdje s djecom, ja razumijem ljude i sad to već pomalo i predugo traje. Ali se ti profesori, učitelji, nastavnici bore za svoje dostojanstvo. Zašto? Zato što je premijer upravo to dao puno više novca nego što su oni početno tražili, samo kako ne bi, znači, uopće razgovarao s njima, kako ne bi morao ispuniti taj navodni zahtjev HNS-a zbog kojeg će oni izaći iz vlade, na kraju nisu izašli. I još jedna stvar. Sve dobro, pitali ste me imali što dobro u Hrvatskoj, događa li se što dobro? Događaju se i dobre stvari. I u proračunu se događaju dobre stvari. Ali zašto se događaju? Upravo zbog stanja na tržištu kapitala i okruženja, koje je vrlo povoljno. Mi nismo to povoljno stanje iskoristili da provedemo reforme. Ja se toga bojim, ja se toga pribojavam se nove recesije. I to su problemi o kojima mi iz oporbe govorimo, želimo biti glas razuma, jer u ovim dobrim vremenima se, nažalost, ova vlada ne ponaša odgovorno, skupo plaća ovu koaliciju i to će u konačnici platiti hrvatski građani. Neće platiti, ne znam, Plenković će otići ili će ga smijeniti ili će otići u Brisel ili ne znam negdje. To ćemo na kraju platiti svi mi, a posebno hrvatski građani. Trebamo li se bojati recesije? Pa za sljedeće dvije godine ne, tako predviđaju stručnjaci i oni koji itekako dobro prate tržište kapitala. Ono što mi se u svakom slučaju moramo bojati toga i moramo voditi računa o svim eventualnim potresima, jer u tom slučaju ovo sada što se događa, dakle uštede na kamatama, evo, preko 4 milijarde kuna, je itekako značajno kada znamo da su nekad kamate bile 5, 6 ili 7%, a sada su negdje 1% ili čak ispod 1%. Ono što bi ja htjela reći još, da investicije rastu zahvaljujući tome što je od 2015. na ovamo se ipak sredstva Europske unije bolje povlače, pa onda imamo tri puta bolje povlačenje nego što je to bilo prije. To sam htio pitati. Za sljedeću godinu kakav je plan? Plan za povlačenje iz EU fondova? 18 milijardi kuna. U 2019. je sada to na 15 milijardi. I to je ono što i već je do sada uplaćeno, a to je one egzaktne brojke koje se mogu provjeriti, dakle, jer je to prema novčanom načelu. Do sada je uplaćeno preko 1.250.000.000 eura. Dakle, to je ono o čemu možemo govoriti, a činjenica je da upravo sa rastom investicija ona uvozna komponenta dominira i to je ovaj razlog zašto je uvoz veći. Kad pogledate da nemamo zapravo, a pitanje onda što su i prethodne vlade radile ako nisu vodile računa o industrijskoj proizvodnji, o proizvodnji osnovnih materijala, o proizvodnji hrane, o proizvodnji stoke i slično. Dakle, to je ono o čemu itekako moramo voditi računa ako imamo razvijeni turizam, ako je to 20% skoro BDP-a, ako kroz njega možemo indirektno izvesti itekako puno proizvoda, o tome je jako treba voditi računa i to je taj indirektni izvoz koji je itekako značajan. Evo. Dobro, predlažem da pogledamo što naši gledatelji kažu, jeste li zadovoljni raspodjelom proračunskog novca. To smo vas pitali večeras na našoj stranici na Facebooku. Evo nekih od komentara. Mirjana Špelić, ništa niste uradili da spriječite odlazak mladih. Odlaze ljudi koji rade u realnom sektoru i oni koji pune proračun. A vi dižete plaće javnim djelatnicima. Subvencionirate stanove kreditno sposobnim umjesto da gradite stanove za najam. Dajte nam, gospodo iz HDZ-a, objasnite kako se može živjeti i imati obitelj s 3.200 kuna. Uporno stvarate buduće socijalne slučajeve od radnika koji će s minimalcem ići u mirovinu. Dubravko Pokrovac, proračun kakav god bio nikad ne može zadovoljiti sve apetite. Pomak prema naprijed nakon dugo godina ipak postoji. Malen, ali ipak vidljiv. Mirko Dumić, tko bi bio zadovoljan? Moj brat od kada ima dijete i od kad ja znam da dobiva dječji doplatak, on još uvijek iznosi 300 kuna. Nema kruha od lijepe naše. Bježite ljudi van dok još možete. Stjepan Anočić, ako se ostvari najavljeni suficit, bit će to pomak. Maleni pomak, ali ipak za pohvalu. Ivan Popović, nezadovoljan, trebalo ići u otpuštanja, smanjenje birokracije, rashoda i poreza, pa bi bilo i viška.
Mihajlo Milošević, naravno da sam zadovoljen jer ovim proračunom nisu me ništa oštetili. Moj standard je ostao standardno loš. Boris Otošek, ministar Marić je hrvatski čarobnjak. Što više narod troši, država više ima. Evo, to su neki od komentara. Spomenut je i dječji doplatak. To je gospodin Grmoja rekao. Da, on kako, je... Kako će ljudi, što će ljudi i kako osjetiti proračun za 2020? Što će osjetiti? Pa evo, ono što je vidljivo da, na primjer, mirovine samo u 2020. a i 2019. u 2020. rastu za 3,5%. Da je osobni odbitak povećan sa nekadašnjih 2600 kuna, najprije na 3800, a sada na 4000 kuna. Dakle, u poreznim škarama nije preko 1.700.000 osoba. Dakle, građani na taj način imaju veći dio neoporezivog dohotka. Isto tako, znate da je u ove četiri porezne kruga je došlo do smanjenja isto tako nekih usluga, odnosno stopa PDV-a na neke usluge komunalne i slično. Evo sada i na dostavu i na hranu i na piće. Dakle, to je ono na što bi i u čemu bi se itekako trebalo osjetiti pomaci. Isto tako su napravljene iskoraci na način da su se povećale roditeljske naknade. Evo sada u ovom proračunu bi trebalo biti sa 3900 na 5600 za roditelje koji koriste drugih šest mjeseci roditeljskog dopusta. Isto tako socijalne naknade, socijalna primanja, pomoći njega u kući i slično. I naravno oporba ima reakciju. Ja bih rekao samo nešto oko plaća. Dakle, ovaj proračun donijet će povećanje plaća javnom sektoru. To znamo, to svi vidimo. Nažalost, nije riješeno problem prosvjete koji su u pravu i kojima se treba promijeniti koeficijenti, ali rekao sam zbog čega? Zbog odnosa u koaliciji. Ali što je sa realnom sektoru? Što je sa milijun zaposlenih izvan javnog sektora? U graditeljstvu, turizmu, trgovini, industriji? Hoće li njima porasti plaća zbog vladinih mjera? Ne. Ali mi smo predlagali davno mjeru koja će povećati plaće svima. Dakle, da rasteretimo na način da povećamo porezni osobni odbitak sa 3800 tada na 5000 kuna. Time bi se povećale plaće većini ljudi, oko 600.000 ljudi bi zahvaćeno bilo u Hrvatskoj, dakle u svim sektorima. Oni koji imaju ovakve plaće. Nažalost, vlada to nije htjela. Ona je povećala samo onima koji imaju najviše plaće. 20.000 kuna i više. Ljudi moji, dakle, vlada je tu, vlada svaka treba poduzmati one mjere koje će pogodovati većini, a ako pogoduje manjini, onda onoj koja je slabija u društvu. Ova vlada pogoduje manjini i to onoj koja je bogatija. Pa sad ljudi glasajte i dalje za takvu vladu. Dakle, ja bih samo na ovaj komentar koji je bio, znači, oko dječjeg doplatka, znači mi imamo tu konkretan prijedlog, dali smo i taj zakon i izradili i uputit ćemo ga u proceduru, znači da za 800.000 hrvatskih građana koji, znači, sada ovim poreznim olakšicama ništa ne dobivaju, da im se da fiksni dječji doplatak i time će svi dobiti veća primanja. I još jedna stvar koju moram naglasiti, molim vas. Našao sam studiju, o tome nitko u hrvatskoj javnosti ne govori, studija koja pokazuje koliki je trošak korupcije u Hrvatskoj. Kada bismo iskorijenili korupciju u Hrvatskoj, dobili bismo od 22 do 50 milijardi kuna sigurno. Znači, to studija pokazuje, to je vrijednost proračuna za zdravstvo, cjelokupnog proračuna za zdravstvo. Znači, zato MOST ima i antikorupcijske zakone, želimo se obračunati s korupcijom, to smo željeli i kroz vlast, ali jednostavno otpori su bili preveliki i nije se s onima koji ne žele promjene, evo kolegica cijelo vrijeme govori onima koji su vladali Hrvatskom. Pa ko je vladao Hrvatskom? HDZ 20 godina, u zadnjih 30 godina. I MOST je bio u vladi. MOST je bio po 6 mjeseci. Toliko smo dugo izdržali 6 mjeseci. Zato jer smo željeli promjene. Ali smo jedini koji smo napustili pozicije. Kada vidimo ovu poplavu žetončića, ovo što radi HNS, uistinu možemo biti... Imamo minutu, kratko, oko dječjeg doplatka, ovo što je već nekoliko puta istaknuo gospodin Grmoja, ali tu moguće taj fiksni
To je sigurno za razmatranje u ovom momentu po vrijednostima koje su za dječji doplatak određene. One su zaista sa rebalansom bile smanjene jer nažalost nemamo toliko djece da se moglo podijeliti pa se onda preraspodijelilo. Ali u svakom slučaju to je tema o kojoj će se razmišljati i eventualno povećati. Gospođo Makar, u emisiji smo više o proračunu nego danas u Saboru. Zapravo su sve druge teme došle u prvi plan. Što se tiče ove teme koje smo sad tu govorili o tom dječjem doplatku. Dječji doplatak, točno, plaće su bitno porasle i taj cenzus je trebalo mijenjati. O tome ozbiljno treba povesti brigu. Međutim, veseli me i to, ono što je kolegica rekla, da ipak se kreće niz mjera koje bi trebali poboljšati našu demografiju i da ljudi ostanu. To su one što je porodiljna naknada. S 2660 od 2016. na 5640 2020. S time da bi trebalo stvarno ići u smjeru da i drugi 6 mjeseci bude isplata pune plaće, jer to je jako. I taj prijedlog imamo mi. Dobro, bit će zanimljivo. Dakle, sljedeće razloge idete sa amandmanima. Je li vlada spremna neke od amandmana iz oporbe prihvatiti? Pa ja se nadam da će biti kvalitetni, ako će biti kvalitetni, ja se nadam da je onda i moguće. Događa se da i nisu kvalitetni, pa je onda to igranje riječi i brojki i koje se ne mogu niti uzeti u obzir. Imali smo mi kvalitete i prijedloge i zakone i tako dalje, pa rekao sam zakon o plaćan, niste prihvatili, prema tome vi, nije pitanje je li kvalitete, nego da li to želite, kome želite pogodovati. Gotovi smo, hvala vam što ste došli u večerašnje Otvoreno, hvala vam poštovani gledatelji što ste bili s nama. Gledajte nas ponovno u ponedjeljak u isto vrijeme na istom programu. Ugodan nastavak večeri, doviđenja.